tom svijetu postoji divno mjesto koji snova. To je mali tajni raj. Prijatelji sada svi su tu, jer to je pčela malena i svi prijatelji njezini. Da, to je moja malena, priču njezinu sad poslušaj i ti. Da, to je moja malena, priču njezinu sad poslušaj i ti. Uplašila si me? Gospođa Kasandra te sigurno traži. O, da! Za sve je krivo cvijeće! Da nema tako ukusan nektar, predivan. Hajde, kušaj ga! Predivan je. Ima okus stratinčice pomiješan s ljubicom. Odličan je. Otkrio sam ga ja! A kakvo je to cvijeće? Dođi, idemo pitati gospođu Kasandru. Ne, nema ništa reći. Ako doznaju za to, svi će htjeti malo. Maja, čekaj me! Dakle, mi pčele, skupljajući nektar, usput pokupimo cvjetni pelud i odnesemo ga na drugi cvijet i tako im pomažemo u razmnožavanju. Pavo, kasniš. Oprostite, samo sam brojao oblake na nebu i onda... Otkrio je novu vrstu cvijeta. Novi cvijet? Da, crvenih i bijelih latica u obliku uha i ima predivan nektar. Maja, dogovorili smo se da nećemo reći. Gotovo sam sigurna da je pakujac. I mi isto, želimo ga kušati. Vidi sad će svi navaliti na moj cvijet. Cvijet pripada svima, Pavo. Čekajte, možemo li uzgojiti cvijet? Pa, ako uspijete u tome, stvarno ću se oduševiti, a i lakše ću zaboraviti na Pavino kašljenje. Dogovoreno! Jupi! Flip! Zdravo, Majo. Zdravo, Pavo. Flip! Želimo uzgojiti novi cvijet, ali nismo sigurni kako. Pa, najprije vam treba nekakvo sjeme. I hop, evo ga! Ovo je predivno sjeme pakujca. Eto, ovo je vrlo dobar početak. Sad ga posadite u tlo i zalijevajte i čekajte. Čekamo? Da, cvijetu treba vremena da postane divan. Ako ga samo treba posaditi i zalijevati, to je lako, ha? Kad se samo sjetim punih posuda nektara koje ćemo piti. Jedva čekam da vidim kako će rasti naš cvijet. Tlo je ovdje vrlo mekano. Savršeno je. A kako ćemo kopati? Čekaj. Ha? Pavo! Stiže, Majo, samo sam se ohrabrivao da mogu bolje kopati. Što se ovdje događa? Oprosti, Max, nisam znala da si tu. Samo želimo iskopati rupe da stavimo sjeme u njih. Trebala si mi reći, ja ti mogu pomoći. Hvala ti, Max, umoran sam od kopanja. Hvala ti, Max. Eto ga. A sad popunimo rupe. Žedan sam.
I cvijeće je žedno, zar ne? Da! Treba nam sustav zalijevanja. Pitajmo Peru. Kapi rose pašće u kanale, napunit će ovaj spremnik, a mi ga po potrebi otvorimo ili zatvorimo. Vojnici, pažnju molim. Hvala vam svima. Nema na čemu, Majo. A sad, kao što je Flip rekao, moramo čekati. Dobro. Prekrasno je. Pavo će biti oduševljen. Pavo! Pavo! Pavo, sjeme je proklijalo. Što? Gdje? Ne mogu vjerovati svojim očima. Moje predivno cvijeće. Hej ti! Hej ti! To nije tvoje cvijeće. Odlazi! Radim ono što hoću. Osim toga, priroda pripada svima. Da, ali ne ova. Ovo je naše. Kamo ideš, Majo? Zar ne shvaćaš? Odlazi! Maknite ruke s mene. Vi tamo pazite! Maknite se s puta! Maknite se! Moja lopta! Kakav je to grozan smrad. Ojoj, a tu si se sakrila. Naše sjemenje! Ne! Nisam je mogao zaustaviti. Dosta mi je te tvoje lopte. Postala je već ozbiljna prijetnja. Žao mi je. Smiri se, Pavo. Smrad Benove lopte otjerao je puža. Da, odmah je otišao kad je pomirisao moju loptu. Lopta je totalno super, pravi je heroj. Špijunira nas. Ben, možeš li nam posuditi loptu da zaštitimo sjemenje? Tako je krhko. Ako ga ne zaštitimo, puš će se vratiti i sve će nam pojesti. Ne mogu to učiniti, ta lopta je moj život. Hej, duguješ nam to, znaš? Sravnio si nam cijeli današnji trud. Tvoj trud? U redu, u redu. Ako želite loptu, dobit ćete ju. Super. Čekajte ovdje. Zdravo, djeco. Ben mi je sve ispričao. Dajem vam ovu loptu. Sigurno će vam poslužiti. Hvala ti, Kurte. Sredili smo puža. Djeco, stiglo je vrijeme da pogledamo Majini pavin cvijet. Zdravo, Majo, idemo! Juhu! Onda, je li naš cvijet predivan? Plavi? Crveni? Ticala mi govore da imamo problem. Ako imaš problema, Majo, samo mi reci. Pa,
Popustio je sustav navodnjavanja i sve je potopljeno. Posvuda je blato jer se raspala Kurtova lopta i naša posljednja mladica je... Potopljena? O, ne! Majo, Pavo, ako je sjeme proklijalo, onda ste svladali izazov. Opraštam ti zbog kašnjenja, Pavo. Hvala. Ali ne razumijete? To je bio naš cvijet. Hej, Majo, gledaj, naš cvijet! Ukusan je, mislim, predivan je! Ne vjerujem! Kako se to dogodilo? Prije 4 dana sve je bilo puno blata. Tlo je dobilo dobro gnojivo, pa je to pomoglo cvijetu da naraste. Bravo! Ne samo da ste savladali izazov, nego ste uzgojili predivan cvijet. Gnojivo? To je bila Kurtova lopta? O, Flip je imao pravo. Treba biti strpljiv i pustiti da vrijeme učini svoje. Ja sam bio dovoljno strpljiv, hoću ga kušati, naš cvijet! Bravo! Hej, to je moj cvijet! Maja! O, Pavo, možemo uzgojiti drugi cvijet, zar ne? Zašto ovaj ne bi prepustio prijateljima iz košnice? Oh. Hura za Pavu! Bravo! Hura za Pavu!